Dobro jutro svima. Sve vas srdačno pozdravljam iz školske knjige, osobito iz uredništva za razrednu nastavu. Evo, nadam se da ste svi dobro, da ste zdravi i da ste uspješno i sretno evo, krenuli u ovo drugo razdoblje sa svojim učenicima. Nadam se da nam uskoro kreće nešto ljepše vrijeme, da će biti i malo toplije, pa ćemo nekako svi biti i vedri što se toga tiče. Prvo predavanje jest predavanje Ankice Španić i Jadranke Jurić. One će nam predstaviti svoje sadržaje, metode i postupke u učenju s učenicima iz Ukrajine, budući da su imale dosta baš učenika koji su im došli iz Ukrajine i gdje su, možemo reći, vrlo uspješno s njima radile. I mislim da će ovo predavanje zapravo biti od velike pomoći svima onima koji su se našli u takvoj situaciji, a možda će se naći i u budućnosti, znači ne samo u učenju s učenicima iz Ukrajine, već možda iz nekih drugih krajeva. Tako da evo, ja pozdravljam srdačno kolegice Ankicu i Jadranku i prepuštam im riječ, a vama naravno želim ugodno druženje s nama i naravno praćenje ovih vrlo vrijednih, kvalitetnih i korisnih predavanja koje nam slijede tijekom dana. Zašto se... Dobro, možda je. A možda je. Može. Poštovana urednice, dobar dan. Jesi čujemo? Jesam li sve uključila kako treba? Ja... Da, mi čujemo, ali ne čujemo, ali ne vidimo kameru. Pa ja tu ne vidim kameru. Sam malo. Evo, ajde kod. Evo ga kamera. Evo ga. Evo može. Dobro vas čujemo, samo evo. Vas vidimo još kameru. Evo, kamera. Evo se vidimo. Može. Evo, me vidimo. Evo vidimo vas. Može, može. Evo, prepuštam vam riječ. Može, hvala. Evo, poštovana urednice, dobar dan još jednom. Želimo vam svako dobro u novoj godini. A poštovanim kolegicama i kolegama također svako dobro, uspješan rad u novoj godini i naravno uspješan rad u drugom polugodištu. Pa evo, kao prvo, jedan veliki lijepi pozdrav iz Osijeka od kolegice predavačice Ankice Španić i mene, Jadranke Jurić. I evo, danas nam je lijepa jedna tema. Danas ćemo vas upoznati s našim iskustvima, metodama, postupcima u učenju kojima smo se služili s učenicima iz Ukrajine. I to u poučavanju hrvatskog jezika kao drugoga stranoga jezika koji smo naravno koji smo morali evo primijeniti od prošle školske godine. Jer u našu školu, osnovnu školu Franje Krežme, koja se nalazi u samom centru grada Osijeka, došlo je 15 učenika iz Ukrajine od 1. do 8. razreda. Oni nisu stizali pojedinačno, nisu skupno i morali smo se naravno prilagođavati novonastalim situacijama. Od našeg ministarstva smo dobili odobrenje za učenje za svakog učenika 70 sati za učenje hrvatskog jezika. I kako je to bila jedna heterogena skupina, mi smo ju podijelili na predmetnu i razrednu nastavu.
Naravno, uključili smo profesoricu hrvatskog jezika koja je bila zadužena za učenike predmetne nastave i kolegice razredne nastave koje su nam uveliko pomogle. Kolegica profesorica hrvatskog jezika nabavila je udžbenike koji naravno postoje za učenje hrvatskog jezika kao drugoga stranog jezika, ali mogu reći da joj nije bilo baš nije joj bilo baš nije joj bilo baš lako, jer tijekom svoga studiranja naravno, imala je metodiku hrvatskoga jezika kao prvoga materinjeg jezika i nedovoljno su bili upućeni u metodiku poučavanja hrvatskoga jezika kao drugog stranog jezika. I to je naravno prepreka, jer se sve prebrzo odvijalo, prepreka kvalitetnom poučavanju. Kolegice razredne nastave dobro su se snašle, a mi znamo da u našem studiju je situacija nešto drugačija, jer početno učenje hrvatskog jezika imamo kao metodiku hrvatskog jezika, tako da je zaista to bilo blisko učiteljima razredne nastave. Vrijeme u kojem živimo, njegov ubrzani tempo u velikoj nam mjeri ograničava načine kojima učenike možemo zainteresirati za jezično gradivo. Stoga je potrebno sve te udžbeničke materijale koje imamo nadopunjavati vlastitim materijalima koji trebaju biti aktualni i zanimljivi učenicima. Nama je polazište za sadržaje, metode i postupke bila naša početnica Svijet riječi i naši udžbenici za predškolu Školica. Iako, kako sam rekla, postoje i udžbenici i priručnici za učitelje hrvatskog jezika kao drugog i stranog jezika, ipak su važna i osobna iskustva iz prakse, te je potrebno zapisivati, opisivati sva ta iskustva i podijeliti sa drugim učiteljima, posebno onima kojima mogu biti korisna. Kako ćemo sadržajima, metodama i postupcima motivirati i zainteresirati učenike za jezično gradivo? Znamo kako je karakteristika suvremenog čovjeka, čovjeka koji se voli igrati. Njegove brojne aktivnosti predstavljaju život kao igru, kao što su ekstremni sportovi, zatim unutar posla, team building, zatim škola se također bazira na igru, kao što su učilice, računalne igrice. Tako i jezik u sebi zrcali i vrijeme i prostor i zato se u poučavanju i učenju jezika kao drugog i stranog jezika sve više koristi igra. Igra opušta i neutralizira umjetno stvoreno ozračje u kojem se odvija nastavni proces. Igra utječe na spontanu uporabu jezika. Igra pobuđuje emocije, radost, znatiželju, uzbuđenje i snažno utječe na motivaciju. Igra stavlja učenika u centar nastavnog procesa, a učitelja kao moderatora toga procesa. Igra potiče maštu, kreativnost, potiče natjecateljski duh u smjeru suradničkog učenja i timskog rada. Što nam je to važno za učenje hrvatskog jezika kao drugog i stranog jezika? To su kao prvo stavovi učenika kako je hrvatski jezik težak ili teži od drugih stranih jezika. Važno je znati kako se ti stavovi mogu promijeniti. Ako se pred učenike stave sadržaji svakodnevnih situacija, shvatljivi, korisni i koji će biti u funkciji aktualizacije jezičnog gradiva. Zatim, samopercepcija ili pojam koji učenik ima o sebi. Naravno da je teško ako učenik smatra da nije jezično nadaren, jako ga je teško motivirati za učenje jezika.
Zatim strah od jezika, strah od pogrešaka. S povećanjem kompetencije u jeziku, intenzitet straha slabi i učenik je hrabriji u komunikaciji. Zato je važno da se pomoću metoda, postupaka, učenik što brže oslobodi straha i počne spontanu uporabu jezika. To utječe naravno i na učenikovo samopouzdanje koje je jako važno i povezano često s uspjehom u učenju. Ovdje učitelj igra vrlo važnu ulogu u građenju učenikova samopouzdanja. Odnos učenika i učitelja temelji se na uzajamnom povjerenju i usklađivanju učiteljevih očekivanja i stvarnih mogućnosti učenika. I naravno otvorenost za razgovor sa svakim učenikom. Evo taj dio, jedan mali, jedna kratka teorija o samom učenju hrvatskog jezika kao drugog i stranog jezika, evo dodijeljena je meni, pa ostali dio koji je jako važan, a to je ta jedna praktičnost u primjeni ovih sadržaja, nastavit će kolegica Ankica Španić. Evo, ja vas još jednom pozdravljam i drago mi je što sam mogla sudjelovati u ovome danu. Evo, sve vas lijepo pozdravljam i danas ću podijeliti svoja iskustva neposrednog rada s učenicima Ukrajine. Naime, kada sam se uključila u rad s učenicima Ukrajine, radilo se o heterogenoj skupini učenika od 1. do 4. razreda. Kako nismo imali nikakav plan po kojem bismo radili, ja sam prionila svojim iskušanim sadržajima, metodama i sredstvima koje inače koristim u radu s učenicima. I na samom početku sam smatrala kako učenike ponajprije treba ohrabriti za učenje njima stranog i nepoznatog jezika, a isto tako pridobiti ih na suradnju. Slično činimo i na početku prvog razreda, te sam mnoge sadržaje koje koristim inače na samom početku prvog razreda koristila i sada s učenicima Ukrajine, a radi se o raznom učenju kroz igru, zatim igranjem uloga, dramatizacijom, nekakvim improvizacijama svakodnevnih okolnosti, frontalnim izbornim čitanjem riječi i fraza kako bi se učenici lakše uključivali u rad. Ovo su neki sadržaji koje sam prolazila s učenicima 2 sata na tjedan. Sadržaje bismo, već sam rekla, prolazili igranjem uloga, dramatizacijom i učenici su se manje više uspješno uključivali. Ovo su sadržaji: predstavljanje, pozdravi, škola, snalaženje u vremenu, odnosi u prostoru, čitanje riječi, bogaćenje riječnika, formalno pismo, stvaranje riječnika, križaljke, čitanje, slaganje, dopunjavanje rečenica. Neke materijale sam izrađivala sama, a shvatila sam kako mnoštvo već tiskanih materijala koje imamo uz naše udžbenike mogu koristiti osobito sadržaj u nastavnim listićima, a isto tako za formalno i rukopisno pismo postojeće pisanke. Na samom početku uslijedilo je predstavljanje. Cilj je bio razumjeti svakidašnje pozdrave i komunikacijske obrasce kao ja sam, zovem se, reci izvoli, zatim prepoznati jednostavna pitanja o sebi i drugima, kako se zoveš, odakle si, u koji razred ideš, koliko imaš godina i izdvojiti osobne podatke kao što su ime, prezime, ime mjesta i zemlje. Nakon izvjesnog vremena učenici su mogli riješiti uspješno ovaj zadatak za samostalni rad, u stvari više zadataka za samostalni rad. Kako igra je put kojim ćemo pridobiti gotovo svako dijete
I za sam početak izabrala sam igricu o ponašanja životinja, ljudi, stvari i njihova glasanja, odnosno zvukove. Radi se o mnoštvu kartica. Na jednoj strani presevijene kartice nalazi se sličica i riječ koja opisuje sličicu, a na drugoj strani preklopljenoj nalazi se naputak kako se glasati ili izvoditi nekakav zvuk. Ja bih sličicu imenovala, pročitala, učenici bi je zborno ponovili, zatim bih okrenula sadržaj kako, naputak kako se glasati i izvela glasanje, te su također učenici to ponovili, ubrzo su shvatili, a zatim su ne samo oponašali zvukove, nego i kretanje životinja i to im je bilo vrlo zabavno, te smo se toj igrici više puta tijekom narednih sati vraćali. Na isti način vježbali smo odnose u prostoru, također bih podizala karticu na kojoj je naputak kako se kretati ili naputak o odnosu u prostoru, te bi učenici to pokazivali. Riječ je najmanja cjelina koja ima značenje, te sam smatrala kako s malim Ukrajincima učenje hrvatskog jezika treba započeti riječima, odnosno imenicama, koje možemo prikazati sličicu. Pokazala bih, pripremila sam materijale koje inače koristim u prvom razredu tijekom pripremnog razdoblja, a i kasnije. Pokazala bih riječ, zatim je glasno izgovorila, a potom bih riječi pridružila sličicu. Na taj način čitali smo najprije jednosložne riječi, zatim dvosložne, a potom višesložne riječi. Ovo su uzorci riječi jednosložnih. A kako bih razbila monotoniju frontalnog rada, učenicima sam ispisala sličice i riječi i zadatak je bio sličici pridružiti odgovarajuću riječ. Učenici su to mogli raditi u skupini ili individualno u paru i slično. U istu svrhu prilagodila sam razne druge materijale, kao što su slikokrižaljke, križaljke s riječima i razne druge križaljke koje su učenici vrlo uspješno rješavali. Korisna i zanimljiva igrica bila nam je igrica za globalno čitanje. Naime, igrica se sastoji od tri razine. U prvoj su razini jednosložne riječi, u drugoj dvosložne, u trećoj višesložne. Zgodna je igrica zbog toga što se može igrati kao društvena igra i u njoj imamo pobjednika. Znači, koji je učenik prvi sličicom prekrije odgovarajuću riječ, on je pobjednik. Također smo se toj igrici višestruko vraćali tijekom narednih sati. Rekla sam kako smo u učionici improvizirali svakodnevne okolnosti u kojima se učenik koji ne zna jezik može naći, te smo improvizirali prodavaonicu. Ovo su popisi za kupnju koje su učenici izabirali, a potom odlazili do improvizirane prodavaonice s naljepnicama, izdvajali određene naljepnice i kupovali proizvode. Tijekom te igre učili smo izraze molim vas, gdje mogu kupiti, koliko košta, izvolite, hvala, ne hvala, kao riječi prodavač, prodavačica, kupac, novac. Napomenula bih kako smo sve te igrice ponavljali više puta. Učenicima je to bilo zanimljivo, a isto tako smo učili ove izraze i ponavljali riječi koje su učenici tijekom igre učili. Na isti način improvizirali smo igru restorana, također su učenici učili nazive jela, pića i izraze molim vas, izvolite, hvala, želite li još, ne hvala, ne želim, dobar tek, te riječi koje imenuju obroke, zatim kuhar, konobar, konobarica, restoran, kafić i sve ono što ide uz ovu temu. Ovo je
listić za samostalan rad koji sam pripremila u tu svrhu, te su ga učenici uz uzorak u prvom zadatku vrlo uspješno rješavali. Ovo je također igra koju smo improvizirali u učionici. Ovi nazivi gradova apliciraju se negdje na zidove, a ove kartice nose učenici koji glume nekakve lokomotive. Ovo su vozne karte koji dobije svaki učenik, odnosno kupi, te se ukrcava u vagončić i kreće se prema određenom odredištu. Uz tu temu također smo učili izraze moli voznu kartu, gdje putujete, izvolite, hvala, riječi koje imenuju prometala. Ovo je listić jedan koji sam prilagodila u tu svrhu. On je također već postojao, ali sam ga sad malo modificirala za učenike Ukrajine. Ovo je listić koji su učenici rješavali kako bismo naučili imena boja. I stigli smo do rečenice. Naime, kao i riječi, rečenice su učenici čitali zborno. Rečenice bismo najprije bih ja pročitala, zatim bi učenici zborno ponovili rečenice. A nerijetko sam rečenice ispisivala svaku rečenicu u posebnoj boji, te ih ponudila učenicima da ih slažu. Više ovdje vidite i više, 3-4 rečenice i učenici ih trebaju složiti. To je bilo zanimljivo učenicima, a ujedno su učili red riječi u rečenici, veliko slovo na početku rečenice i znak na kraju rečenice. Za učenje rečenica također nam je poslužila i druga razina igrice za globalno čitanje, koja obrađuje tri teme. Ovo je, jedna je tema životinje, druga je tema domaće životinje, treća tema je priroda. Tu je mnoštvo rečenica jer se u svakoj temi nalaze 36 rečenice. Bilo je zgodno i zanimljivo jer smo doista mogli višestruko koristiti te rečenice i igrati se ponovno kao društvenu igru, ali i ih prepisivati. Napomenula bih kako su učenici tijekom našeg rada svakodnevno vodili svoj riječnik. Naime, sve riječi koje bismo prolazili, učenici su zapisivali na hrvatskom jeziku, a pored riječi na hrvatskom jeziku zapisali su značenje na ukrajinskom jeziku. I to bi bilo, eto, ono što sam izdvojila kako bih podijelila s vama. Bilo je još puno toga, obrađivali smo brojeve, ali sve te materijale za samostalan rad, bila bi predugačka prezentacija da sam ju stavila, pa sam izdvojila ovo nešto što sam smatrala možda najvažnije. Rekla bih na kraju kako su naše iskustva s radu učenicama, s učenicima i učenicama iz Ukrajine pozitivna, nadahnjujuća i motivirajuća. A sigurne smo kako će svaki učitelj pronaći najbolje metode i postupke kojima će doprijeti do svakog učenika i do svake učenice, potaknuti ga na učenje hrvatskog jezika kojemu se možda čini neobičan, nepotreban i kompliciran. Mislim, odnosno nadam se najviše od svega kako će učenici Ukrajine u nekakvom najkraćem vremenu ipak moći se vratiti u svoje škole, u svoje domove, te tamo nastaviti svoje školovanje. Zahvaljujem. Ovo je literatura. Zahvaljujem na pažnji i ako imali nekakvih pitanja, izvolite. Malo mi pisanje na ovom.
Drage kolegice, evo ja vam zahvaljujem na lijepom predavanju i na korisnim primjerima koje smo dobili od vas. Ako će biti kakvih pitanja, još možete se slobodno javiti u chat. Jadranka i Ankica će biti još neko vrijeme s nama pa ćemo odgovoriti na pitanja. Vama Ankice, evo zahvaljujem, isto tako i Jadranki i nadam se da vas vidimo na još nekom predavanju uskoro. Hvala lijepo, pozdrav. Hvala vam, Jenja. Izašla pozdrav. Jenja. Yeah.